Kako kontrolisati svoj um? U svijetu koji često izgleda kao da je pod kontrolom haosa i buke, postoji moćna tajna koju su znali drevni stoici i koja može transformisati način na koji doživljavate život. Ova tajna nije pronađena u buci gomile niti je skrivena u neprestanoj potrazi za prolaznim užicima. Ova tajna je umjetnost ovladavanja vlastitim umom, put do spokojstva i snage koji stoicizam uči s elegantnom jednostavnošću. Danas zaranjamo u ovu filozofiju kako bismo otkrili kako stoički način života može ponuditi ne samo mir, već i jasnoću i otpornost koja ostaje nepoljuljana čak i u olujama života. Ako cijenite ono što istražujemo ovdje, molim vas za jednostavnu besplatnu uslugu, pritisnite dugme za pretplatu i vjerujte mi, nećete htjeti preskočiti nijedan dio ovog putovanja koje danas zajedno prolazimo. Jedno od najoslobodilačkijih učenja stoicizma oslanja se na jednostavnu, ali duboku ideju. Jedina stvar koja je zaista pod našom kontrolom smo mi sami u naše reakcije, naše osjećaje i naše misli. Ovaj princip nas ohrabruje da se odvojimo od teškog tereta mišljenja drugih ljudi. U našem današnjem putovanju istražujemo zašto je puštanje tuđih mišljenja ne samo oslobađajuće, već i strateški potez ka ovladavanju vlastitim umom. Razmislite o tome koliko često ste promijenili odluku, oklijevali oko novog poduhvata ili čak promijenili svoj izgled zbog onoga što ste mislili da bi drugi mogli reći ili misliti. To je česta zamka koja može dovesti do života vođenog vanjskim odobravanjem, umjesto unutrašnjim uvjerenjem. Stoicizam nas uči da preusmjerimo ovaj fokus. Kada uskladimo naše akcije i misli sa vlastitim vrijednostima, jačamo mentalnu otpornost protiv haosa vanjskih prosudbi. Razmislimo o Marku Aureliju, rimskom caru i stoičkom filozofu, koji je slavno rekao: imate moć nad svojim umom, ne nad vanjskim događajima. Shvatite ovo i pronaći ćete snagu. Njegove riječi su poziv da se fokusiramo na naše vlastite mentalne odgovore, umjesto da pokušavamo kontrolisati nekontrolisano. Ovo ne znači da postanemo ravnodušni prema drugima, već da damo prioritet našem vlastitom sudu i miru uma iznad vanjskog odobravanja. Ova filozofija ne traži od nas da potpuno zanemarimo povratne informacije, već nas osnažuje da biramo koje povratne informacije su konstruktivne i usklađene sa našim dubljim ciljevima, a koje su samo distrakcije. Radi se o kultivisanju vrta unutar nas gdje se sjeme naših misli njeguje našim vlastitim vrijednostima i uvjerenjima, a ne gazi prosudbama drugih. Zamislite slobodu donošenja odluka bez straha od kritike ili traženja odobrenja. Počinjete živjeti autentičnije, vođeni onim što vam zaista znači. Kako prakticirate ovaj stoički pristup, primijetit ćete da ne samo da vaša zavisnost o vanjskom odobravanju opada, već i vaše samopouzdanje i unutrašnji mir rastu. Ovo nije samo o očvršavanju u tradicionalnom smislu, već o kultivisanju unutrašnjeg pejzaža gdje vam emocije služe, umjesto da vas kontrolišu. Stoici nisu učili o suzbijanju emocija, već o njihovom razumijevanju i upravljanju kako bi poboljšali blagostanje i lični rast. Razmislite o stoičkoj praksi posmatranja prepreka kao prilika. Metodi koju je zagovarao filozof Seneca, on je tvrdio da svaki izazov ili poteškoća predstavljaju šansu da se praktikuju vrline kao što su strpljenje, hrabrost i umjerenost. Preoblikovanjem naših borbi u prilike za razvijanje snage, transformišemo naš emocionalni odgovor na njih. Umjesto da se osjećamo preplavljeno nevoljama, možemo im pristupiti sa osjećajem svrhe i koristiti ih kao odskočnu dasku ka većoj otpornosti. Još jedan ključni aspekt kultivisanja emocionalne otpornosti je održavanje perspektive koja je usklađena sa stvarnošću. Epiktet je učio da naša nevolja ne dolazi iz događaja samih, već iz naših sudova o njima. Prilagođavanjem naših sudova i očekivanja da budu više u skladu sa stvarnošću smanjujemo nepotrebnu patnju. Na primjer, ako prihvatimo da ne možemo kontrolisati postupke drugih ljudi, ali možemo kontrolisati naše reakcije na njih, manje ćemo se uzrujavati zbog tuđeg ponašanja. Emocionalna otpornost također uključuje razumijevanje da same emocije nisu komande. Samo zato što se osjećamo ljuti, povrijeđeni ili anksiozni, ne znači da smo prisiljeni da djelujemo po tim osjećajima. Ova udaljenost između osjećaja i akcije je kritična, ona nam daje vrijeme da izaberemo naš odgovor. Stoici su to zvali prostor u kojem možemo vježbati naš razum i slobodu. Da biste poboljšali svoju emocionalnu otpornost, počnite uključivati dnevne refleksije. Završite svaki dan pitajući se što je prošlo dobro, s kojim ste se izazovima suočili i kako ste reagovali. Ova praksa samorefleksije jača vašu sposobnost da primijenite stoičke principe u svakodnevnom životu, postepeno gradeći vašu otpornost. Razmislite kako možete primijeniti ove principe ne samo u kriznim momentima, već kao dio vaše dnevne rutine. Emocionalna otpornost se ne gradi preko noći, ali uz dosljednu praksu i stoički način razmišljanja, naći ćete sebe spremnijim da se nosite s onim što život donosi.
U središtu stoičke filozofije je duboko prepoznavanje da iako ne možemo kontrolisati što se dešava s nama, možemo kontrolisati kako percipiramo i reagujemo na te događaje. Ovo je prava moć percepcije te shvatanje da su naše reakcije oblikovane ne događajima samim, već tumačenjima koja im pridajemo. Zamislite ovo, zaglavljeni ste u saobraćaju i kasnite na važan sastanak. Možete doživjeti ovu situaciju kao katastrofu, narativ koji može dovesti do ljutnje i frustracije. Alternativno, možete je vidjeti kao priliku da slušate omiljeni podcast ili audio knjigu, tako preuzimajući vrijeme i transformišući frustrirajuće iskustvo u prijatno. Stoička praksa upravljanja percepcijom odnosi se na izbor ovog drugog pristupa, a aktivno odlučivanje da situacije posmatramo na način koji je u skladu sa unutrašnjim mirom i mudrošću. Epiktet je slavno rekao, ljude ne uznemiravaju stvari, već pogledi koji imaju o njima. Ovo sažima suštinu stoičkog mišljenja o percepciji i to je podsjetnik da naš mir dolazi ne iz događaja u našem životu, već iz naših odgovora na njih. Trenirajući sebe da usvajamo korisnije perspektive, stičemo značajnu mjeru kontrole nad našim emocionalnim blagostanjem. Kultivisanje ove vještine počinje sa svjesnošću i samosviješću. Ako ste pronašli ove uvide korisnim, sjetite se da pritisnete dugme za pretplatu i podijelite ovaj video sa nekim ko bi također mogao imati koristi od ovih bezvremenih učenja. Zajedno, nastavimo da istražujemo, učimo i rastemo, njegujući život koji ne samo da traži lični mir, već i doprinosi opštem dobru. Vaša uključenost i komentari čine ovo putovanje tako bogatim, zato vas molim da podijelite svoje misli, iskustva i uvide dok svi težimo da živimo više vrline stoicizma.